Poštovani gledatelji, evo nas i ovoga petka u našoj stalnoj rubrici za društvo bez predrasuda. Naš stalni gost je studentski kapelan Osječkog sveučilišta Pater Arkadijus Krasicki. Hvala Isus, dobar vam dan. Hvala Isus. Evo, zanimalo nas je ovoga tjedna kako je u stvari gledanje crkve na psovku. Što su to teške, što su male psovke, to nas je uvijek zbunjivalo, još ono kao djecu na vjeronauku, na ispovjedi i tako dalje. Kako crkva gleda uopće na psovku? Je li to samo odraz nekulture ili je nešto teže? Pa se tu ima svega i svačega. Jasno da svatko od nas nekako pozvan istraživati što je ta psovka, što je... Moram reći da ja se baš bavim s tim nekoliko godina. Sjećam se, prvi put sam bio pozvan u jednu emisiju na RTL-u koja je bila prije 6 godina kod gospođe Sanje. I zapravo nekako to je bila tema mojeg istraživanja i evo, ja sam bio sretan što sam mogao to konačno s nekim podijeliti. Dakle, psovka je ružna riječ. Od toga ja bi pošao. To je nekako... polazna točka u tome svemu. To je ružna riječ koju čovjek izgovara besmisleno. Na samom početku, ja kažem. Ne? To, jasno, to ima stepenica koje nekako odvuku čovjeka u ne znam što. Dakle, čovjek koji živi besmisleno, koji ne vidi smisao svog života, koji se stalno živcira, koji je stalno napet, koji ne razmišlja, koji ima, ne znam, i čak siromašan fond riječi, zapravo pa upadne u tako nekulturu, ajmo reći, na prvom tom, kažem, nivou izgovaranih vrlo ružnih riječi. Pa to su ružne riječi. Niko mi ono, na televiziji sad tako ne razgovaramo, tako da svako zna se kontrolirati. Koliko sam puta čuo, na primjer, oj, svećenik je tu, ajde nemoj, ili kad sam došao kod nekoga, i pazi, on ti je, znaš, svećenik, ne smiješ sad psovat. Dakle, ipak razumijemo i razlikujemo što je ružna riječ od onoga što to nije. Ja bih opet malo dublje zaronio, dakle, stanje duhovne duše, to kakav je čovjek. To se onda odrazi na licu, u govoru, vidiš kakav je čovjek na ulici, kako se ponaša, pa i na kraju ono što govori i u društvu, kad se zaboravi, kad jednostavno vidiš da čovjek je onako nervozan i onda izgovara te ružne riječi koje kasnije nekako prolaze ili prelaze u jedno stanje nervoze, u jedno stanje nestabilnosti ljudske psihike. Neko kaže da to ja želim se isprazniti, pa onda tako, kad popsuje, meni je lakše. Pa nije ti lakše, zato što zapravo na kraju ta psovka će zarobiti čovjeka. Čovjek ne može se riješiti te psovke, ne može jednostavno živjeti jednu slobodu, jer ona je stalno na pameti. Onda kasnije kad ne želi, ta psovka nekako njega tlači, muči. Dakle, psovka izgovorena od drugog čovjeka, kad drugi čovjek izgovori psovku, ona zagađuje zrak. Ne samo u tom čovjeku, ali zrak između nas. Jer ta psovka utječe i na mene. Ona nekako ulazi u moju dušu, u moj duh, u moje tijelo. Iako kasnije ja ne želim izgovarati psovku, ja ne želim ni čuti za psovku, ona još uvijek odjekuje u mojim ušima. I to je strašno što se meni može dogoditi. To je strašno ako ja tako nekoga povrijedim na takav način, taj čovjek se kasnije muči, ali muči se i onaj koji psuje. Iako bi na početku mislio da to je ništa, da to je super. Neki čak autori pojedinih knjiga pokušavaju psovku svesti i to do književne vrste. Nećemo tu isticati neke posebne autore, ali evo, ja sam sreo, eto i uživo, takvu jednu osobu koja zapravo bavi se psovkom u smislu da nju usmjeri na jedan, evo, ležerni način izgovaranja, da se tako smije govoriti, da je to jedan način onako ljudske slobode. Ne slažem se s tim. Ne slažem se s tim zato što na početku sam rekao, postoje ružne riječi i dobre riječi, lijepe riječi, a ljudsko srce koje je zapravo tlo i nekako prihvaća, lakše prihvaća ono što je lošije, ono što je nekako ružnije. I to nekako ostaje. I onda, ne znam, kad čovjek, mladić, djevojka čita takvu jednu, drugu knjigu, onda ona to ostaje u njemu. Onda na kraju misli da svi tako moraju govoriti da je to, ne znam, cool, in, ne znam što još. A zapravo nije. I onda ta ružna riječ, sada prelazimo na taj drugi stupanj koji je najružniji, koji je najgori, koji je grijeh. Dakle, psovanje
najvećih stvari, psovanje ljudi, psovanje Boga, svega i svačega. Ja kad sam došao u Hrvatsku i kad sam još nisam znao zapravo hrvatski jezik, onda prve riječi koje sam čuo negdje na ulici, prve riječi koje sam čuo negdje, ne znam, u Zagrebu, tramvaju, ili sjećam se kad jedno dijete bacilo petardu, a jedna starija osoba kad se uplašila, onda je svašta izgovorila i tada još, kažem, nisam znao hrvatski. Ali jednostavno znao sam o čemu ona, što ona izgovara. I kad jednostavno, zato što korijeni riječi poljskog i hrvatskog su vrlo slični, onda ja sam imao tu priliku da odmah razumijem. Međutim, takve ružne riječi u svakakvim kombinacijama zapravo stvaraju tešku psovku, tešku kletvu, koja je zapravo govor zloga duha. Kao što dobri duh, duh sveti, govori preko pravednika, tako i taj Sotona govori preko ljudi koji stalno psuju. Oni sami otvaraju, oni koji psuju, očito nisu to svi, naravno, otvaraju nekakvo paklena vrata i već taj pakao dok psuje čovjek živi sada na zemlji. To ga uništava, razara, razara te klikere u mozgu, sve živo razara i onda jednostavno zarobljuje. Neko me je pitao, psuju li Hrvati? To sam ja baš htio. Psuju li više nego drugi? Teško mi usporediti. Kod nas u Poljskoj je to malo drukčije. Mi ostajemo jedino na toj razini ružnih riječi. A Hrvati idu krok dalje. Krok višlje, stepenicu višlje. Ako mi 2-3. Što je katastrofa. Što je katastrofa i stvarno treba reći stop tome. Naime, neko me je pitao psuju li Hrvati još u jednoj emisiji i onda ja sam se sjetio jedne pjesmice koju, evo, želim i danas vama nekako tu recitirati jer ne mogu pjevati, ali evo, želju bih pročitati. Dakle, to je odgovor na to pitanje. Jasno, ne tiče se to svih Hrvata, samo nekih, ali eto, vrijedi poslušati. Hrvat psuje kad sunce sije, Hrvat psuje kad kiša lije, Hrvat psuje kad mu dobro nije, Hrvat psuje i kad se smije. Evo, nepoznati autor pjesmice, ali vrlo značajna pjesmica koja sve govori. Ali opet, i tu pjesmicu ćemo ostaviti, nego proći ćemo na to što Biblija govori o psovki. Dakle, sam Isus nas poučava da svaka jedna nevaljala riječ koja će izaći iz čovjekovih usta, jednostavno taj čovjek morat će položiti obračun kasnije pred Bogom. Što je to izgovorio? Kasnije čitamo u Starom Zavjetu da jezik može uništiti čovjeka, ali jezik može ga i podići. Dakle, to sve što izgovaramo ima veliku snagu. Ako ja psujem, onda ja uvodim zlo u društvo, ja uvodim zlo u svoju obitelj. I zato Sveti Ivan Zlatousti govori: stop psovki. Nemojte, ljudi, psovati, jer ići ćete unazad, ne naprijed. Sve vaše poslove će propasti ako psujete i dok ne prestanete psovati, sve će se uništiti. Pa evo, možda i to je neki odgovor na krize u svijetu, na krize u državi. Pa evo, vrijedi donijeti zaključak. U Starom Zavjetu, ako bi neko opsovao Boga, onda odmah je bio ubijen. Tako je bilo, tako je bilo pravo. Ne znam kako bismo to danas prenijeli na naše društvo, kako bi to sve izgledalo. Bog je milosrđe, Bog prašta i onome koji ga opsuje i čak kad god bi išao ulicom, djeca se igraju, ne znam, košarka, na primjer lopte, pa dijete moje psuje. Znate, i to tako vulgarno, tako strogo, tako protiv Boga, tako užas jedan. I onda jednostavno, ali Bog to prašta. Ali što hoću reći, da već nekako postala jedna navika te psovke. Jedno ograničenje koje sputava čovjeka i koje zapravo ne može van, ne može izaći iz tog labirinta psovke. Zato vrijedi možda nekako se vratiti na molitvu. Vrijedi, ako ja želim prestat psovat, preporučujem jednu molitvu. Možda više puta ponoviti: Isuse, oslobodi me od psovke. Isuse, oslobodi me od psovke. Učini me slobodnim, da jednostavno da živim ljepotu, da izgovaram dobre, lijepe riječi, jer one obogaćuju, one oplemenjuju. I evo, to je jedna poruka svima onima koji još uvijek
bore se protiv psovke i možda koji tek su na tom putu. Ja vjerujem da oni koji razmišljaju, koji čitaju, koji žele prestati s nervozom, oni će i prestati psovat. Oni će jednostavno samo izgovarati dobre riječi, a ništa ružno. Jasno. I onda na kraju psovka postaje grijeh, udara u Boga. Evo, tako da je i prestat psovati je put obraćenja. Evo nešto o čemu svakako vrijedi razmišljati. Hvala vam na ovim mislima i vidimo se idući petak. Hvala lijepo i vama. A to vrijedi i za vas, poštovani gledatelji. Vidimo se u Akvarelu već idućega petka. Doduše, Akvarel možete gledati već u ponedjeljak. Do tada, doviđenja.